Ognjena zemlja na TV1. Dobri odnosi sa susjedima mogu se graditi samo na principima međusobnog uvažavanja. No, višedecenijski sporovi sve više guše odnose ne samo Bosne i Hercegovine i Srbije, nego i Bosne i Hercegovine i Hrvatske, koja je članica Evropske unije. Zvaničnici iz naše zemlje najavljuju rješavanje problema, mada konkretnih poteza još nema ni na vidiku. Izgradnja Pelješkog mosta bez saglasnosti i bez odobrenja, odlaganje otpada na Trgovskoj gori, imovina pravnih lica i građana koji se nalaze u Hrvatskoj, vrbovanje Hrvatske obavještajne službe građana Bosne i Hercegovine. Pitanja su koja godinama ruše dobrosusjedske odnose. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine uputilo je i protestnu notu susjedima. Ja ću kao član predsjedništva uvijek reagirati, vjerujem i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Po skoro svim ovim pitanjima, i kada je u pitanju Trgovska gora, i kada je u pitanju imovina, i kada je u pitanju djelovanje Hrvatske obavještajne službe prema građanima Bosne i Hercegovine, predsjedništvo Bosne i Hercegovine je djelovalo jednoglasno. Odgovora nema. Nema ni novih informacija kada je u pitanju imovina BH građana u Hrvatskoj. Njima je značajnom obimu vraćena njihova imovina, a naše preduzeće to ne mogu. I to je neprihvatljivo. To je loš posao koji Hrvatska radi i insistirat ćemo na tome da se nađe rješenje. Pitanje odlaganja nuklearnog otpada na rijeci Uni opterećuju odnose Bosne i Hercegovine i susjeda. Vlasti Bosanske Krupe najavljuju da će delegacija Unsko-sanskog kantona 19. ovog mjeseca posjetiti mjesto na Uni kako bi na taj način izrazila stav prema namjeri Hrvatske da gradi odlagalište. Ono koliko znam od zadnjih nekih tih sastanaka, dakle da nikakav odgovor niko u Bosni i Hercegovini nije dobio od strane Republike Hrvatske i njihovih nadležnih tijela, a vezano dakle za naše upite o Trgovskoj gori i lokaciji za odlaganje nuklearnog otpada. Dok Bosna i Hercegovina očekuje odgovore, iz Hrvatske stav da otvorena pitanja ne postoji. Ja ne vidim da tu u tom pogledu ima nekih nerješivih ili nekih pitanja koja bi bili razlog za loše odnose. Razlog za loše odnose je taj cijeli prijepor o tome što znači poboljšanje položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini. U svemu ne treba zaboraviti ni političke odnose. Često nam susjedna Hrvatska ne pomaže ni u Evropskom parlamentu, kada tražimo prijatelja koji će ubrzati naš put ka članstvu u Evropsku uniju.